Simarija Marija, dobro večer, dobrodošli u još jedan odaziv. Danas na temelju Lukinog evanđelja promišljamo o dvije vrste ljudi, o dvije vrste molitve, a u tumačenju evanđelja pomoći će nam velečasni Jako Rađa. Hvala, nisu Marija, dobrodošli. Uvijek je hvaljen. Kao što sam spomenula, pred nama je ulomak iz Lukinog evanđelja. Naši gledatelji su ga slušali danas na Mislim slavljima. Isus se najprije e, e, obraća nekima koji se pouzdavahu u sebe da su pravednici, a druge pocijenjivahu. Možemo li se u tome prepoznati svi mi? Pa sigurno da možemo. Ta, i, ta uvodna rečenica od današnje evanđelje je i ključ za razumijevanje čitavog evanđelja. Dobro ste rekli da se radi o jednom evanđelju koji govori o dvije vrste ljudi, o dvije vrste molitve. No treba dodati i to da kada nam evanđelje daje dvoje ljudi, kada nam daje ispred nas dva čovjeka, dva brata ili dvije osobe ili dvije službe, ima više evanđelja koja kombiniraju dvije osobe, onda se obično uvijek radi o tome da evanđelje želi da u sebi prepoznamo te dvije stvarnosti, te dvije dimenzije. Dvije dvije možemo čak reći napasti koje imamo. Dakle, pouzdavahu se u sebe. Nekima pak koji se pouzdavahu u sebe da su pravednici. Dakle, moliti, ići na hodočašće služiti u nekoj zajednici kad padnem onda se ispovjediti no s druge strane sve to činim pouzdajući se u sebe u centru svih tih aktivnosti sam ja mojego. dakle isus govori o tome da sve i one najsvetije stvari se mogu činiti bez boga na prvi pogled se čini kao da su dobre kao da su poželjne svete kršćanske ali zapravo iza svih njih stoji pouzdanje, stajanje u vlastitom egu, a ne odnos Bogom. To je jedna stvarnost, a druga stvarnost je ne samo da se pouzdajemo samo u sebe, nego i druge pocijenjujemo. Tako je. Doslovne, doslovno ovdje odlomak govori o tome da se drugi poništavaju. Dakle, nekima pak koji se pouzdavahu u sebe da su pravednici, a druge pocijenjivahu je možda čak pre slaba riječ za ono što u originalu piše druge poništavahu. Za druge misle da su ništa, da su nula. Drugi su manje vrijedni. Drugi su oni koji se mogu odbaciti. Dakle, ja da, a drugi ne. To su... To je situacija u životu kada gradimo svoj identitet tako što se uspoređujemo s drugima. Uvijek je lako naći u životu nekoga tko je gori od nas u odnosu na koga smo mi izvrsni. I onda na taj način gradimo sebe u usporedbi s drugima. I upravo o tome se radi da kada mi gradimo svoj odnos s Bogom na krivi način, onda se on ne može ne reflektirati i u potpuno pogrešnom odnosu s drugima. Vidjet ćemo malo kasnije da se ovaj, u ovom evanđelju govori o molitvi. Molitva kao ispravan odnos sa Bogom bi nas trebala dovesti do toga da imamo ispravan odnos braćom i sestrama oko sebe. A ako ta molitva nije ispravan odnos sa Bogom, onda svakako se to reflektira i na naše odnose s drugima. Tako da oni koji se pouzdaju u sebe, sebe stavljaju na prvo mjesto, to će se sigurno odraziti, taj manjak odnosa s Bogom i na to da će drugi ljudi patiti zbog toga i bit će odbačeni, poništeni, umanjeni, gurnuti u stranu, odbačeni. Jako mi se sviđa ovo što ste rekli. Zapravo je mi smo skloni zauzeti jednu stranu, prepoznat se možda u jednom od ova dva glavna lika, a zapravo u nama se skriva i jedan i drugi. Ali prije toga, ako mislimo da mi nismo ti koji drugi pocijenjujemo, dakle ne, ne, ne radi se o tome da apsolutno sve ljude pocijenjujemo, da mislimo da smo mi najbolji, već je dovoljno pred nekima se zapravo osjećati bolji, pravedniji, veći. Dobro ste to primijetili. Zanimljivo je u ovom evanđelju i to što kada ga čitamo, onda je zapravo taj farizej prikazan na tako jedan karikaturalan način da će nam se spontano javiti u nama molitva hvala ti Bože što nisam kao taj farizej. Tako s njim se ne možemo poistovjetiti u ovom evanđelju. S druge strane, da li se baš možemo poistovjetiti sa carinikom? Carinici su bili omraženi ljudi bili su kolaboracionisti Rima, bili su ljudi koji su ovrš, vršili ovrhe nad siromašnima i obespravljenima e, i zbog toga izbogatili su se na, na račun toga. Živjeli su na tuđoj grbači, moglo bi se tako reći. Tako da s njima se isto također, također se ne možemo baš s njima poistovjetiti kako treba. Tako da u ovom evanđelju mi imamo teškoću s kime se trebamo poistovjetiti. S farizejom ne možemo, s carinikom također teško. I onda se u nama javlja molitva isto, hvala ti Bože što ja nisam kao ovaj farizej, hvala ti Bože što nisam kao carinik. I zapravo nas Isus na taj način stavlja u ovo evanđelje, da razumijemo kako upravo s tim bjegom i od jedne i od druge figure kako je predstavljena u ovom evanđelju, mi zapravo upadamo u istu zamku u kojoj je upao i taj farizej. Da, da ne bismo odmah u startu farizeja osudili, on jest uistinu jest pravednik. Dakle farizeji su živeli stvarno životom e, prema zakonu, vrši zakon i u hram dolazi na neki način iz potrebe zahvaliti, nema nikakvih e, molbi, vapaja, e, već dolazi, evo, biti s Bogom. Da. farizej doslovce znači onaj koji je odijeljen. E, onaj koji je svet odijeljen pa mi gledamo na farizeje danas iz perspektive onoga što znamo o njima iz evanđelja iz one kritike koju im Isus upućivao međutim treba se vratiti malo i u vrijeme kojem je Isus živio farizeji su bili pošteni ljudi koji su se trudili živjeti svoju vjeru ljudi koji su se trudili u istinu pretvoriti u život ono što je vjerni boži narod izraelski narod vjerovao tako kada bismo rekli koga bi rađe izabrali za svoga susjeda sigurno bi to rađe bio jedan farizej koji se trudi živjeti svoju vjeru nego jedan carinik koji je čovjek koji je onaj koji surađuje sa okupatorom čovjek koji je omražen od svih čovjek koji se bogati na tuđi na, na, način rekli bismo danas čovjek koji je duboko iskoren i korumpiran ali upravo u, u to razliku između farizeja koji je zapravo pozitivna osoba ako tako gledamo izvana i carinika i koji je izvana loša osoba, koji je čini loša dijela, Isus nas zapravo polako uvlači u to evanđelje da se možemo i mi prepoznati. Naglasit ću ono što sam rekao na početku, mislim da je to u važno, a to je da ove dvije figure o kojima govore ovo evanđelje su dvije dimenzije u nama u, u, u koje moramo prepoznati svi mi u našem životu. Dakle, ne promatrati ovo evanđelje izvan nas kao nešto što nas se ne tiče, nego da pa će dopustiti da nas upravo ova Isusova prispodoba uvuče, da nas zahvati, da, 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 nam, da joj dopustimo da ona progovori o nama. I ovo što ste rekli, dakle, čovjek koji se oslanja na sebe, evo, Farizaj zahvaljuje što nije kao ovaj grešnik, kao grešnici. S jedne strane, to je pohvalno i mi bismo trebali zapravo zahvaljivati što, što imamo milost ne upadati u neke grijehe, ali ne to pripisivati sebi. Ponekad Bog baš dopusti da padnemo u neki grijeh da bismo vidjeli da, da ne možemo sami svojim snagama izbjeći grijeh. Točno. Evo, ova dva čovjeka uzlaze u hram pomoliti se. Ovo je čine isto. Znači, jedan i drugi uzlaze u hram da bi se pomolili. Samo vidimo da ovaj farizej ne moli, nego on zapravo zahvaljuje Bogu što nije kao ostali ljudi. To nam govori prije svega jednu važnu istinu, a to je da se i najljepše stvari u životu kao molitva mogu činiti sa pokvarenim srcem, na iskvaren način, da i one najsvetije stvari naše vjere, kao što su molitva, kao što su služenje, zajedništvo s drugima, da mogu biti izvršene na jedan način koji nije Boži, koji nije u skladu sa Božijim duhom. I on dolazi, prije svega dolazi u hram uspravan. Uspravan stav je stav koji je tipičan za molitvu. Jer čovjek je Boži sugovornik. Bog čini od čovjeka svog sugovornika. I farizeji stoji pred bogom to je, to je sve u, u, za to u tim prvim trenucima sve se čini u redu međutim onda kada kreće molitva ovo što ste spomenuli bože hvala ti što nisam kao ostali ljudi prva stvar koju spominje je hvala ti što ja nisam znači odmah na početku dolazi ja nije, prva, nije na prvom mjestu bog obično je zahvaljivanje čin koji čovjek čini da bi zahvalio na nečijem daru obično je i... Zahvalnost je temeljna karakteristika čovjeka. Čovjek nema ništa što nije primio. Obično prva stvar koju majka i otac nauče svoje dijete je da zna reći hvala. Zato jer to su one najvažnije riječi u životu. Molim, hvala, oprosti. Evo, hvala. Čovjek je biće koje je toliko krhko i prolazno i slabo i ovisimo. Sve što imamo smo primili sama činjenica da znamo govoriti je veliki dar koji su nam drugi prenijeli ne bismo znali komunicirati niti govoriti da nismo uvedeni u jezik da nismo uvedeni u društvo da nas netko nije učinio dionicima jednog šireg zajedništva dakle hvala hvala se kaže nekome kada nešto primiš a ovaj čovjek zapravo ne zahvaljuje jer ovdje nema dara on ne shvaća da sve što ima je primio nego ja nisam kao ostali ljudi na neki način možemo reći da on te darove koje je primio ne prepoznaje kao darove nego si prisvaja to kao svoje vlastite zasluge i onda nabraja koji su to sve ljudi grabežljivci, nepravednici preljubnici ili kao ovaj carini ali zapravo na neki način ovo što ste rekli umjesto da, da, da da je zahvalnost upućena Bogu. To je kao nekakva izložba svojih vlastitih zasluga. Čini mi se, evo, neki su svećenici posvjedočili kako i u sakramentu ispovjede znaju doći ljudi pa reći nisam lagao, nisam ubio, nisam nikog, bio sam dobar. Tako ono, kao da nekako, evo, vidimo što, što, što jesmo dobro, ali ne vidimo ono što nije dobro. Da, ovdje vidimo čovjeka koji zapravo dolazi pred Boga kako bi mu se Bog divio za njegova velika dijela, koja je on učinio. Znači, on ne dolazi pred Boga s rukama koje su podignute u stavu prošnje kao čovjek koji je u nekoj potrebi. Nego dolazi pred Boga kako bi mu izložio što je sve on dobro napravio i kako bi zapravo Bog onda na kraju mogao zahvaliti njemu. Dakle, ovdje vidimo čovjeka koji... Kakva je zapravo slika Boga koju ovaj čovjek nama predstavlja? On zapravo Boga kupuje. Kupuje ga svojim dobrim dijelima. Kupuje ga svojim zaslugama. Što Bog na neki način može učiniti ovom čovjeku nego mu dati sve ono što taj čovjek želi. S obzirom da je on izvršio sve ono što je trebao izvršiti, vidjet ćemo kasnije, čak i puno više od toga. Dakle, on kaže ja nisam grabežljiv, nisam nepravedan, nisam preljubnik. A zapravo ovdje vidimo da zapravo imamo posla upravo s čovjekom koji je i grabežljiv, i nepravedan, i preljubnik. Grabežljiv je zato što je Božje darove prisvojio sebi. Dolazi pred Boga i kaže prvo ja. Hvala ti Bože što ja nisam kao ostali ljudi, ne samo da se odjeljuje od Boga, nego se odjeljuje i od braće. Koristi Božije darove ne da bi stajao u zahvalnosti, nego da bi se, da bi dominirao na drugima, da bi mogao sebe istaknuti na drugima, odbaciti druge. Dakle, prije svega je grabežljiv, zato što je ugrabio božje darove i prisvojio ih je sebi jer ne zahvaljuje drugo nepravednost nema veće nepravednosti od toga da se nalaziš pred bogom u stavu da zapravo boga ne priznaješ da si sam sebi na prvom mjestu on zapravo se pred bogom hvali nema veće nepravde od toga mnogi ljudi čine nepravde ovaj carinik o kojem će biti riječi malo kasnije je sigurno u životu učinio brojne nepravde ali nije nepravedan a ovaj čovjek možda nije učinio niti jednu pojedinačnu nepravdu ali je sam upao u najveću nepravdu i on je možda možemo tako reći nepravedan po definiciji upravo zbog ovakvog stava koji izlaže ovdje i preljubnik preljubnik zato jer možda nije učinio grijeh protiv vjernosti braku možda je bio vjeran svojoj supruzi, ako je ima, to ne znamo. Međutim, napravio je najveći preljub od svih, a to je protiv Boga. Jer Boga tretira na neki način kao onoga kojeg se treba potkupiti, onoga kojega se treba udobrovoljiti. To je tipičan stav čovjeka koji Boga ne poznaje. Čovjek koji ne poznaje Boga je čovjek koji sve čini kako bi Boga umilostivio, kako bi si Boga um, udobrovoljio. Zato što je Bog zao. To je ono što se zapravo skriva iza ovog čovjeka. Misao da je Bog zao, koji ga treba potplatiti, koji ga treba potkupiti, koji ga treba nekako pridobiti na svoju stranu, umilostiviti. No, takva vrsta odnosa prema Bogu je istinski preljub, jer Bog je sama ljubav i samo milosrđe, samo što ovaj čovjek toga nije svjestan. Dakle, upravo ovaj opis ovdje, hvala ti što ja nisam kao ostali ljubdi, on zapravo tu ispovjeda što on zapravo jestu, što je upao, a nije toga niti svjestan. Da, na neki način e, s takvim stavom ne razlikuju se puno od pogana koji su na neke druge načine e, pokušavali steći naklonost svojih poganskih bogova. E, Različiti su tu načini bile između oslog i žrtvovanje e, djeca. Sad da ne uđemo preduboko, na neki način to je zapravo poganski stav prema Bogu, a mi se možemo s tim poistovjetiti jer mi često isto razmišljamo kao i on, postim dva puta u tjednu, dajem desetinu od svega što steknem, dobar sam čovjek, dobar sam čovjek i dobar sam katolik, vjernik. Da, i zato ovaj, ova karikatura koju Isus čini ovdje od ovoga farizeja, jer on je zapravo jedna karikatura, um, tu zapravo je kraj jedne iskrivljene religioznosti. Jedne religioznosti koja s Bogom stoji u odnosu do ut des. Ili quid pro quo. Ja tebi ti meni. Koja se cijenka s Bogom. Gdje se Boga doživljava kao nekoga koga treba ucijeniti na neki način svojim zaslugama, svojim dobrim dijelima. Da pača, Isus ide čak puno dalje od toga i prikazuje ovoga farizeja, kaže postim dva put u tjednu. I židovski post, je propisivo post jedanput godišnje. Dakle ovaj čovjek ne posti niti jedanput godišnje, niti jedanput mjesečno, niti jedanput tjedno, nego dva puta tjedno. Dakle on je mogli bismo reći super pravednik. Čovjek koji čini puno više nego što treba. I daje desetinu od svega što stekne. Desetina se davala od onoga što je čovjek zaradio. I dužan ju je bio dati čovjek koji je ostvario neki profit ovaj čovjek daje desetinu od svega što stekne dakle daje desetinu i ono što je dužan dati i ono što nije dužan i što ga nitko nije tražio dakle to je čovjek koji smatra da bog nameće post kao da je post smisao našega života kao da nas bog nije stvorio za radost za veselje za jedan užitak u zajedništvu s drugima i s druge strane daje desetinu od svega što stekne dakle to je čovjek koji se odriče ali drugim riječima on pokazuje da je njegov život jedno veliko odricanje, jedan veliki post, jedno veliko ne. A u tom svom odnosu s takvim Bogom koji je očito Bog koji tlači, koji muči, koji nameće postove i koji obvezuje na to da se čovjek odriče i kažnjava zapravo samoga sebe, doveo se do toga da jede druge. Možda posti od hrane, ali kaže hvala ti što nisam kao ostali ljudi. Izdiže sebe iznad drugih. Time ne čini najvažniji post koji bi trebao. A najvažniji post koji trebamo činiti je spasiti druge od toga da njih ne proždremo. A ovaj čovjek upravo to čini. Da, vjerojatno to možda možemo prije prepoznati u nekoj našoj okolini, u našoj blizini takve ljude, nego što to možemo prepoznati u sebi, ali s jedne strane izvana svi se zakoni na neki način obdržavaju i više od toga, a s druge strane nema one temeljne ljubavi prema drugima. Da. E, nekima pak koji se pouzdavah u sebe da su pravednici. mogao bi se upravo tu nadovezati na ovo što ste malo prije rekli. Čovjek koji sebi vidi kao pravednika, to je čovjek koji je nepopustljiv, koji je strog, čovjek koji će vrlo lako podignuti ruku na drugu osobu. Um, čovjek koji je svjestan svog grijeha je čovjek koji to neće učiniti. To je čovjek koji je ponizan, koji je malen, koji nikoga ne osuđuje jer zna sam pod navodnicima, ako možemo iskoristiti tu sliku, da ima putra na glavi. Ali čovjek koji je pravedan, čovjek koji je iznimno opasan. Čovjek koji sebe doživljava kao osobu koja je pravedna. Dakle, čovjek koji nije svjestan svojih slabosti, svojih grijeha je čovjek koji zapravo će vrlo lako dovesti do toga da drugu osobu i ubije. Zatvori su puni ljudi koji su pravedni. I ako razgovarate s tim ljudima, s ljudima koji su nekome oduzeli život, ako ih pitate koji puta, ako imate priliku razgovarati s takvim ljudima, nekima od njih ne, svi, nisu svi takvi jer neki dožive uistinu promjenu i obraćanje ali neki kad s njima razgovarate će reći ali vi ne znate što sam ja doživio u životu dakle to su ljudi koji sebe doživljavaju kao žrtve svaka naša svako naše nasilje verbalno fizičko svako nametanje osjećaja krivnje drugima što je također jedan oblik nasilja nad drugima uvijek je opravdano ili mi to sami sebi opravdavamo tako je bolje reći tako što sebe doživljavamo kao nevine kao žrtve. Drugi su krivi. Nitko ne čini zlo drugima zato jer želi činiti zlo drugima. To su ljudi koji su bolesni, koji čine zlo radi zla. Nego se drugima uvijek zlo čini tako što čovjek sebe doživljava kao dobroga, kao žrtvu. A drugi je zao koji ga treba kazniti. Ako malo analiziramo i svoje loše postupke, prema drugim ljudima uvijek ćemo vidjeti da smo smatrali da je druga osoba ona koja to zaslužuje a ja sam bolji od te osobe. Ja moram drugoj osobi pokazati, dokazati. Dakle, biti u društvu pravednog čovjeka, biti u braku s pravednim čovjekom, živjeti u obitelji, živjeti pod istim krovom, imati pravednog čovjeka za prijatelja, znači biti u društvu osobe koja ne zna ljubiti. To znači biti, imati težak život. Težak je život živjeti s nekime tko je uvjeren da je pravedan i tko se pouzdaje u sebe, a druge pocijenjuje. Da, da ne bismo zapravo, taj dojam da je pravednost nešto negativno, ovo je pravednost kad mi smatramo sebe pravednicima, zapravo uzimamo sebi taj sudački status. Mi postajemo suci umjesto Boga. Mi zapravo odlučujemo tko je dobar i pravedan, a tko, tko nije. Da, to je čovjek koji ne dopušta Bogu da ga opravda i da Bog bude i odnos Bogom izvor njegove pravednosti, nego su to ljudi koji, se, koji svoju pravednost grade na sebi. Dakle, ljudi koji sami sebe opravdavaju. Koji ne mogu završiti svoj dan, a da si ne ispišu certifikat o vlastitoj pravednosti. Koji završavaju svoj dan i ne mogu ga završiti sa priznanjem svojih grijeha i sa kajanjem. Nego ga završavaju tako što sebi sami dokazuju da su oni jedini na ispravnom putu, a svi drugi su loši oko njih. I mi smo kao kršćani, kao katolici, upravo u opasnosti da živimo na takav način zbog svega što nam je darovano, upravo zbog svih milosti koje su nam, koje su nam dane. U, kroz kršćansku objavu, kroz sakramentalni život, kroz odnos sa Bogom, možemo doći do toga da osuđujemo sve druge koji to nemaju, da se smatramo ispravnijima od drugih, da nas upravo to blago koje smo primili dovede do toga da mislimo da samo mi valjamo, da jedino mi dobro vidimo, da nitko drugi ne vidi, da možemo se postaviti nad druge, to je jedna, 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 jedna iskrivljena duhovnost, jedna iskrivljena religioznost u kojoj nas ona ne vodi prema tome da ljubimo više. Koja nas ne vodi prema tome da budemo braća sa svima. Nego nas vodi prema tome da druge ljude isključujemo. Da ih poništimo, da ih odbacimo, da, da zapravo živimo sami. Dobro, sad, evo, na temelju svega ovoga o čemu ste govorili, vjerujem da e, svi oni koji su prepoznali u sebi tu crtu <laughs> mogu nekako evo e, odlučiti biti drugačiji s Bogom, ali što je s onim ljudima, rekli ste da je jako teško biti e, u zajedništvu svakom osobom, što je s onim ljudima koji moraju na neki način evo, trpiti takvu osobu. Kako bi se oni, jer ti pravedni sasvim sigurno ne, ne, nemaju svijest da, da to nije dobar način života i ponašanja. Kako s njima preživjeti? Evo. Da. To je jedno jako dobro pitanje. Sasvim sigurno to ne ide bez druženja s Bogom, bez prijateljevanja s njime. No ako se pitamo kako je Isus svoje učenike doveo do toga da postanu svjesni svojega grijeha, onda ćemo vidjeti da Isus nikada nije um, nametao osjećaj krivnje nikada druge nije optuživo, nije vikao na njih nije ih dovodio do spoznaje o vlastitoj grešnosti i slabosti tako što im je bacao njihove grijehe u lice niti im je stavljao njihove pogreške na nos nego im je pokazivao svoju ljepotu pokazivao je drugima svoju ljepotu božju ljepotu svoje praštanje i kada čovjek upozna tu ljepotu isusovu njegovo milosrđe njegovo smilovanje Um, onda čovjek shvati da je grešan. Ako se sjetimo epizode sa Petrom, kada je Petar rekao, odlazi od mene, grešan sam čovjek gospodine. To se dogodilo nakon što mu je Isus dao da upeca mnoštvo riba. I onda je Petar došao i rekao, grešan sam čovjek gospodine. Dakle, čovjek može doći do spoznaje vlastitoga grijeha samo na jedan način, a to je da upozna puninu. I onda shvati gdje je on. Samo kada ga netko ljubi, samo kad mu netko dade da iskusi milosrđe i milost, onda može shvatiti, ajme meni, kako sam daleko od toga. Dakle, Bože, sačuvaj da bismo trebali druge uvjeravati u njihove slabosti, njihove grijehe, njihove propuste, tako što ćemo uzeti, možda i zato što je znamo te grijehe, i baciti im ih u lica i reći, gle kakav si, gle kako se ponašaš. Ne, ne. Isus to nikada nije činio. Isus nam je najveći, najbolji način kako nam je Isus pokazao našu slabost, našu grešnost i tako da se popeo na križ. I dok je umirao u ljubavi i govorim o prosti, ne znaju što čine, um, onda jedan, jedan od onih ljudi koji ga je uistinu pogubio onaj rimski satnik, je gledao i rekao ovaj čovjek uistinu biješe sin Boži. Dakle, samo takve situacije, takve geste, samo takvi prizori mogu čovjeka dovesti do toga da uistinu spozna gdje je i tko je. To jako zvuči teško, jako teško. Ali vjerujem kad se evo, čovjek odluči na tu avanturu s Bogom da onda vrlo brzo vidi plodove. Sad kad ste ovo govorili sjetili ste mi na onaj jedan citat, sigurno ga neću dobro parafrazirati, ali da li je iz knjige Sirahove ili knjige mudrosti kad piše pisac da je Bog svoje oči stavio u naše srce tako nekako na neki način da naše srce može Božim očima promatrati ljude oko sebe. Da, pa je sigurno da da jedan od načina kako mi možemo rasti ljubavi prema svakom čovjeku jest to da ga promatramo Božim očima, a Božim očima znači promatrati drugu osobu kroz križ koji ta osoba nosi. O srce pastira i oči pastira su uvijek oči one osobe koje koje drugu osobu ne promatraju samo u konkretnim činima koje ta osoba radi bilo dobrim bilo lošim nego uvijek se pita kako to da ta osoba živi tako kako živi kakva, kakva povijest kakva biografija um, kakve rane su dovele do toga da ta osoba postupa na takav način onda su nam zapravo te osobe postanu vrlo simpatične čak i ako su zahtjevne teške zato jer tu osobu ne promatramo samo u konkretnim činima djelima postupcima nego tu osobu promatramo kroz križ koji ta osoba nosi. I onda vidimo i znamo, možemo, možemo shvatiti teškoće kroz koje ta osoba prolazi i možemo je lakše oprostiti ako nešto loše učini. Jer znamo da je ta teškoća koju čini, taj neki ta loši postupak zapravo plod nekog križa s kojim je ta osoba opterećena. To je Boži način gledanja na drugu osobu. Govorili smo o stavu tijela, o uspravnom farizeju. S druge strane imamo carinika koji, kako piše evangelist Luka, stojići iz daleka, ne usudi se ni očiju podignuti k nebu, nego se udraše u prsa. Da. Evo, rekli smo, rekli smo da ovaj farizej zapravo ne stoji pred Bogom, nego pred svojim egom. I ne stoji u dijalogu s bogom u odnosu nego dolazi pred boga hvaleći se i njegov temeljni grijeh jest grijeh čovjeka koji um, ima zapravo krivu sliku o bogu i koji koristi božje darove da on sebe napuše da postane velik da njegov ego eksplodira od veličine uh, i na taj, toga dovodi do toga da druge ljude osuđuje odbacuje poništava nasuprot tome mi imamo carinika carinici su bili osobe koje mi sebi danas možemo lako poisto vjetiti. To su ljudi koji su osiromašili jedan narod. To su ljudi koji su počinili, to su bili javni grešnici. To nisu bili grešnici koji su zgriješili nešto u svoja četiri zida ili su bili nedosljedni. Jedan veliki teolog, Dietrich Bonhoeffer, je rekao da treba razlikovati između dvije vrste grijeha. Grijeh koji je učinjen iz slabosti i grijeh koji je učinjen iz taštine. I Isus je uvijek pokazivo puno razumijevanja i puno ljubavi prema grijesima koji su učinjeni iz slabosti. Ali i grijesi koji su učinjeni iz taštine, pogotovo grijesi koji su bili, kako bismo rekli, oni koji su uh, druge ljude osiromašili, druge ljude upropastili. Tu je bio oštar. Ne prema grešniku, nego prema takvim grijesima koji su tako počinjeni. Dakle, ovi carinici su bili ljudi koji su zapravo kupovali dugove. I danas postoje instituti, firme koje kupuju dugove i onda naplaćuju više. I ljude dovode na prosječki štab. Koriste situaciju ljudske slabosti, nemogućnosti da možda odplate neki dug, koriste za to da drugu osobu još više gurnu, gurnu niže, još više gurnu pod vodu. Znači možda je nekome voda došla do grla, ali ovaj, netko tu osobu gurne još ispod više. I to su bili carinici. Kupovali su porez od Rima, isplaćivali ga i onda bi si naplaćivali više da bi zaradili na tome. Evo taj čovjek, dakle javni grešnik, kolaboracionist, čovjek koji osiromašuje druge, čovjek za kojega svi znaju da je grešan, stojeći iz daleka, ne usudi se ni oči u k nebu, nego se udaraš u prsa govoreći Bože, milosti budi meni grešniku. Znači, prva riječ je ista koju izgovara i Ferizir Bože. Ali dok ovaj farizej hvala ti što ja nisam kao ostali ljudi, ovaj čovjek se poziva na Božiju milost, na Božije milosrđe. Možemo reći da je ovaj čovjek došao do spoznaje tko je Bog. Došao je do spoznaje da je Bog milosrđe, milost. A tko može doći do iskustva da je Bog milosrdan i da je Bog milosrdan? Samo nekom je milosrđe potrebno. Dakle priznanje grijeha kada mi u crkvi priznajemo grijeh to nije zato da bismo eto nametali sami sebi osjećaj krivnje kao što neki misle evo katolici kršćani su oni koji vole uh, živjeti u osjećaju krivnje ne priznavanje grijeha je čin ne osjećaja krivnje nego čin istine to je jedan predivan čin najljepši čin u životu zato jer upravo kroz to možemo doći do iskustva tko je bog Milosrđe. Bože, milostiv budi meni grešniku. Kod ovog čovjeka vidimo stav da poznaje Boga. Da je Bog milostiv, ali da poznaje sebe. On zna da je on grešnik. Dakle, čovjek koji ima dvije temeljne istine u životu. Tko je Bog i tko je on. Kad grešnici više nisu drugi nego ja. I kad mi više nije bitno jesu li drugi sagrešili ili ne. Jer dolazim pred Boga samo sa svojim dugovima, ne s tuđim. Ovaj čovjek je shvatio sve. Shvatio je tko je Bog i shvatio tko je On. I upravo u toj svojoj bjedi shvaćao da upravo tu može najbolje doživjeti Božju ljubav i milosrđu. To je zapravo sve ono što nam je potrebno u životu. Da, je zapravo, nema potrebu nabrajati što je se učinio, nema potrebu opravdavati se pred Bogom reći, ali ti znaš da sam ja to napravio zato što sam bio u takvoj i takoj situaciji, nego samo isključio tražiti Zato što zna da se ne može opravdati sam farizej živi u uvjerenju da se samo pravda o svojim dijelima. Zato mu Bog nije potreban. Zato se Bogu ne obraća zapravo. Nego očekuje od Boga da on njega pohvali. A ovaj drugi čovjek koji je napravio sigurno puno veće grijehe u životu od farizeja, kojim se možda omaklo nešto, ali ovaj je učinio velike grijehe. Carinici nisu bili grešnici koji su imali male, nego velike grijehe. Još tome su bili javni grijesi za koje su svi znali, taj čovjek zna da se ne može sam opravdati. Da tu ili će ga opravdati netko drugi, Bog ili sam sebe opravdati ne može. I zato je, evo, doživio ono što je potrebno, a to je um, upoznati da je naš pad, naš grijeh, ako se otvara Bogu, ako je uh, iskustvo kajanja prisutno, onda je to jedna, jedan, jedan, jedan zapravo osnovni preduvjet da budemo u ispravnom, pravom odnosu s Bogom, koji upravo to želi, da, da, da možemo upoznati koliko je dobar, koliko je milosrdan, koliko je pun smilovanja za nas. se ne govori što se dalje dogodilo, kako je dalje izgledao život carinika i kako je dalje izgledao život preza i je li se carinik obratio, odnosno prestao učiniti što je činio, ali kaže, kažem vam, ovaj siđe opravdan kući svojoj, a ne onaj. Um, da tko je opravdan ili je opravdana osoba koja nije učinila nikakvo zlo u životu i živi u uvjerenju da je pravedna ili je opravdan čovjek koji je učinio puno grijeha koji se ne može samo pravdati ali zna reći bogu da na njegovu ljubav i srđe? ovaj drugi biti opravdan znači biti osoba koja kaže bogu da na njegovu ljubav i prihvaća tu ljubav dopušta bogu da ga on opravda a ne ovaj drugi kaže ovo ne onaj ovaj čak nema ni time nema ime jer je nitko. Um, jedna stvar koja nam je možda promakla do sada u ovom tumačenju je činjenica da ovaj farizej kad moli, kaže Bože hvala ti što ja nisam kao ostali ljudi. On tu citira Boga. Jer u starom zavijetu ime za Boga je ja jesam. A on kaže ja nisam. Dakle, on se klanja jednom Bogu koji je antibog zapravo. Pretvorio je Boga u nešto što Bog uopće nije. I odlazi opravdan, ne, odlazi, ne, odlazi opravdan, ne odlazi opravdan zato jer nije ni tražio da bude opravdan. Nego je došao da bude pohvaljen. Došao je već opravdan. Uvjeren u svoju pravednost. Uvjeren da mu ništa ne nedostaje. Savršen. Tome Bog ne treba. A ovaj drugi odlazi opravdan jer je pristao uz Božije milosrđe koje mu je bilo iskazano. I zanimljivo kaže, odlazi opravdan svojoj kući. Ispada da ovaj farizej nema kuće. On samo odlazi. Ali nema kuću. Pa da, nema kuću jer kako je teško živjeti s čovjekom koji živi kao farizej uvjeren u vlastitu ne, ne, nevinost. Taj čovjek je potpuno sam. Zato što nema ljubavi u svom srcu. Jer ljubav je uvijek ponizna. Kada čovjek nema poniznosti, onda ne može ljubiti nikoga. A, I onda jer i drugima teško živjeti s takvom osobom. A ovaj odlazi kući. Postoji jedno zajedništvo koje se on vraća. Jer ovakva osoba kao što je ovaj carinik sigurno je čovjek čim društvu je lijepo. A lijepo je zato jer kad padneš u životu, onda ti treba netko tko te može razumjeti. A možete razumjeti samo netko koji je i sam prošao kroz iskustvo pada. Ne netko koji je bi bio savršen. I zato se moramo pitati uvijek kako to da su grešnici rado boravili u Isusovom društvu i tražili njegovo lice, njegovu riječ? I kako to da danas možda grešnici neće potražiti kršćane kad padnu i kad su slabi, nego će se stidjeti kršćana. To nam ne govori u prilog. Jer u Isusovo vrijeme carinici su tražili Isusa? Da li nas traže ljudi koji su slabi? Da li nas traže ljudi koji su grešni? Da li u našem društvu mogu priznati što su napravili? Ili bježe od našeg pogleda uvjereni da smo mi savršeni i da ćemo ih osuditi? Evo, to je veliko pitanje koje si mi moramo postaviti to je baš dobro pitanje za, za ispit savjesti zapravo ali dobro možda nije samo sva krivica možda i ljudi imaju nekakve određene predrasude misle da ljudi koji pogotovo ovi možda ljudi koji nisu vjernici možda misle da e, ljudi koji su vjernici žive savršeno da nemaju grijeha da nemaju tih istih napasti koje možda imaju ljudi koji, koji e, samim time što ispovijedaju svoju vjeru možda ih automatski stavljaju u, u, u neke ladice pa se ni ne usuđuju pristupiti da sigurno da tu ima i taj dio gdje smo nas stavili u neke ladice savršenstva nekog ali mislim da danas uistinu nemamo nikakvu um, iluziju o tome da smo savršeni zato što evo pokazalo se da nismo ali koji puta mi doživljavamo to, tu činjenicu da je to možemo tako reći raskrinkano kao problem a zapravo to naše siromaštvo koje je došlo do izražaja bi moglo biti naša prilika da posvjedočimo o tome što, za, što nas drži na životu, što mi živimo, što moramo pokazati ovome svijetu, savršenstvo ili ovome svijetu treba nešto drugo kao svjedočenje od nas kršćana. Možda u ovom svijetu nije najvažnije imati među sobom neke ljude koji žive vrijednosti, koji su na visini zadatka, koji uvijek u svakoj situaciji donesu dobru odluku, koji uvijek su pošteni, solidarni bi dobro je kad je tako neka treba potrebno je rasti u tome ne daj bože da bismo rekli da solidarnost i sve ono što su kršćanske vrijednosti da nisu poželjne one jesu poželjne ali ono što je najviše potrebno u ovom svijetu danas kod nas kršćana jest upravo to svjedočanstvo da živimo opušteni ali ne zato jer živimo površno nego zato jer smo opravdani od nekog drugog tko je sama ljubav i dobrota a da, upravo ta svijest nam je potrebna da bismo uopće bili u stanju priznati se grešnima i slabima pred drugima. To ne znači da to treba doći na glavni trg pa govoriti svoje grijehe. Dakle, isto treba čuvati neko, neko dostojanstvo, ali uopće e, priznati drugima da, da si i sam grešan, da si slab, to možeš samo ako si siguran da te najprije Bog nije osudio, odnosno da ti je Bog to oprostio. I kad znaš da si prihvaćen od Boga i unatoč tome, odnosno s time, svime što jesi, onda možeš se na neki način otvoriti drugima i priznati se slabim i pred drugima. To je najveća bitka u životu čovjeka koja nikad ne završava. To je bitka koju je savršeno opisao i sažao na jedan paradigmatski način Sveti Pavu u svojim poslanicama koji je došao iz židovstva, iz zakona, iz jednog odnosa s Bogom koji je bio utemeljen na zaslugama, na pravštivanju pravila, na tome da čovjek živi dosljedno svoju vjeru pred Bogom i da bude onda opravdan time što čini neka dijela. I onda je došao do toga da je upoznao Isusa Krista i i nevjerojatno je na koji način je zapravo sažao to svoje iskustvo govoreći o tome da smo opravdani po vjeri, po milosti, po, po Kristu, po njegovoj krvi, ne po našim zaslugama. Evo ta bitka, ta svijest o tome da smo opravdani zaslugom nekog drugog, a ne našom zaslugom, je ta bitka traje cijeli život. I se mi uvijek nekako vraćamo natak na to da trebamo sami doći s buketom cvijeća pred Bogom i s mašnom na glavi, da se izrazim pomalo i komično, savršeno čisti i neuprljani pred Boga i onda mu reći evo dolazim kako si ti tražio. Sveti Pavo je bio slobodan od toga. I to upravo zato što je bio jedan od najrevnijih židova, to za sam, sebe, sam za sebe kaže. I onda kada je upoznao Krista, razumio je na dobar način da se ne radi o tome. I zato su i Petar i Pavao pripovijedali kad su navještali Evanđelje o svojim grijesima koji nisu bili mali. Evanđelje nam svjedoče i o Petrovo izdaji i o pavlovom progonjenju crkve to su bili ljudi znači, na kojima, to su stupovi na kojima je sagrađena crkva na petru i na pavlu a obojica su nam ostavila uspomene svojih propusta i grijeha i ne malih nego velikih Pavlo je bio žestoki progonitelj petar je bio poznati iz dejca ništa manje od jude i bili su ljudi koji su govorili o tim svojim grijesima upravo zato što su im te situacije Um, bile onaj slatki trn. Mm. Bile su im um, jedan teret koji su rado nosili. To su bile sretne suze koje su pratile ta, ta iskustva u životu jer su im te situacije pomogle da upoznaju koji je ispravan način stajanja pred Bogom. A ispravan način je ovaj carinika, ne farizeja. Vratit ću se još na to, ali prije toga jedna važna stvar, čini mi se. Kad smo govorili o tome da se pravednik može na neki način slomiti samo pred, pred ljubavlju, pred prihvaćanjem i vidjeti istinu o sebi. Mi, ako imamo u svojoj blizini ljude koji su tako samo i samodostatni, onda znamo da oni u istinu nisu svjesni svojih grijeha i svojih slabosti. Dakle, ne mogu ni čuti e, tu istinu o sebi, niti je mogu sami sebi priznati. E, kod nekih se možda nikad ne, ne, ne dogodi taj aha moment u, u životu. Ima li za takve ljude nade? E, e, hoće li onda možda... Mislim, možda to vi ne znate, ali imate svoje neko mišljenje o tome. Kad stanu pred Boga, konačno vidjeti. Hoće li imati tu priliku na neki način odreći se svoje samodostatnosti kad vide istinu o sebi? Zapravo, pitanje koje, mi, koje me pitate tiče se od toga hoćemo li mi kao ljudi ikada doživjeti da neki ljudi dođu do spozne o, svome, o svojoj grešnosti. Pa moj odgovor na to je, ja mislim da to nije niti najvažnije, da mi sve moramo vidjeti, doživjeti za vrijeme ovoga života. Ne znamo to. Najbolnije situacije u životu su upravo one kada čovjek otkrije na kraju svoga života, možda sjećajući se ljudi koji su umrli prije njega, svojih roditelja, što su sve ti roditelji za njega učinili. A on to nije znao cijeni dok su bili živi. Neke riječi koje su ostale neizgovorene, neke zahvale koje su trebale biti izrečene, a nisu nikada bile. I sad je možda kasno jer se toj osobi to više ne može reći jer te osobe više nema. I onda nas takve stvari ostavljaju ranjenima. Jer mi za vrijeme našeg života možda nismo znali dovoljno cijeniti nečije žrtve, nečiju prisutnost, nečiju tihu molitvu. I možda nismo bili niti svjesni što sve ta osoba čini za nas i onda se od put to od nama otvori ispred očiju jer možda sami imamo, ima, ti, te osobe sami imaju djecu i onda shvate preko njih svoju nepravdu koju su učinile svojim roditeljima i onda malo po malo ih to počinje ranjavati. To su također sretne situacije jer ta rana, ako je praćena molitvom ako je praćena predanjem ako je praćena time da sami postanemo više milosredni prema drugima je dobro to je dobro iskustvo tako da nećemo možda mi sami doživjeti sve možda neće sve majke doživjeti da njihova djeca postanu skromnija poniznija da znaju primijetiti neke stvari možda neće svi očevi to doživjeti niti braće niti sestre ali nije niti važno da mi na ovom životu doživimo to da drugi uoče sve i da ti odnosi budu do kraja zacijeljeni. To nije uvijek, Bilo bi lijepo možda to doživjeti, ali ponekad je važno jednostavno prepustiti neke stvari Bogu i dopustiti njemu da on te osobe dovede do sebe na način na koji to Bog najbolje zna i sjetiti se da je Bog uvijek više stalo do ljudi do kojih je nama stalo nego što je nama stalo. Sada... To, nas, to, nam, to, to nas stavlja na ispravan, na ispravan trak. A kad ste govorili o, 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 o Petru i Pavlu, Zapravo, ta naša grešnost i grijesi s kojima se suočavamo u životu, posebno oni grijesi za koje mislimo da ne bismo nikad sagriješili, pa nam se ipak dogodili da, da sagriješimo, je isto jedan određeni udar na našu samopravednost i na našu oholost jer shvaćamo istinu o sebi koliko smo zapravo grešni i kako stvarno neke stvari za koje smo možda mislili da ne bismo, nam se mogu dogoditi. To je s jedne strane, ali ako nadladamo to, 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 na neki način samo saželjenje, onda imamo upravo priliku za ovo, da, da kroz oči svoga iskustva doživljavamo i one druge koji su grešni i, i čiji grijeh nas smeta, da ih gledamo jednim očima drugačijim, punim razumijevanja, jer smo i sami to prošli. Bez tog iskustva svog vlastitog ne bismo nikad mogli na takav način gledati ljude. Pa tome služe zapravo naše naša posrnuća, možemo tako reći, ako su življene na isprava način, ona bi nas trebala osposobiti da ljubimo više, da ljubimo bolje, da budemo puno više strpljivi s drugima. Um, pa onaj koji sretne kršćanina na cesti, koga bi trebao sresti? Osobu koja je iskusila milosrđe. To je temeljno iskustvo. I a osoba koja je iskusila milosrđe nije osoba koja je ko ovaj farizej ovdje, nego osoba koja je bila kao carinik. I upravo to ta prisutnost u nama, znati prepoznati u sebi i farizeja i carinika i znati se onda okrenuti, prepoznati tu napas samoopravdavanja i prepoznati u sebi carinika kojega ga treba valorizirati, cijeniti. To je, to, je naš duhov, to je naše duhovno putovanje. I da, ovaj carinik, vratit ću se na ono što sam rekao, mislim da je to zaista važno, siđe opravdan kući svojoj. Dakle, ovdje se aludira na odnose aludira se na njegov povratak drugima. Da, on uistinu može graditi odnose s drugima. Može ih bolje razumijeti jer je sam doživio iskustvo svoje slabosti i iskustvo Božijeg milosrđa. I ova zadnja rečenica nam isto o tome govori. Svaki koji se uzvisuje bit će ponižen, a koji se ponizuje bit će uzvišen. Što znači poniziti sebe? Pa život se brine ne moramo se mi previše struditi oko toga da budemo poniženi pa činiti neke vanjske geste koje nisu ni potrebne na kraju pogleda srca ne van ne vanjštinu evo do te situacije u životu gdje nam život servira razna poniženja koja su najveća poniženja pa najveća poniženja nisu kada nam netko oduzme mjesto u redu ili kada možda nam izmakne neko promaknuće koje smo očekivali nego kada se razotkrije ta naša unutarnja bijeda koju imamo, koju nosimo u sebi, kada se otkrije da nismo savršeni. Onda je naša instinktivna reakcija je da to sakrijemo. A instinktivna reakcija kršćanina bi trebala biti Bože koja milost. Da sada budem uzvišen, ali ne od sebe više, nego da me ti podigneš. Da mi ti vratiš moje dostojanstvo. Da pronađem sebe ne na temelju toga što stojim u vlastitim dijelima, nego da pronađem sebe tako što me netko drugi ljubi. Evo, znati živjeti jer smo voljeni od nekog drugog, ne zato jer smo sami savršeni. To je, evo, cilj kojim težimo. A koja je zapravo to ljepota života kada napokon imaš tu slobodu skinuti te maske savršenosti? Um, da. To je velika sloboda. To je najveća sloboda jer čovjek... Može biti slobodan izvana, ali ako nije slobodan od sebe, onda nije slobodan uopće. Onda je rob, najveći rob. Može biti doslovce zatvoren u jednu čeliju i ne može ništa odlučivati o sebi, nema nikakvu slobodu izbora, ne može nigdje ići jer je zatvoren negdje, jer možda i nepravedno u nekom zatvoru. Ali ako je slobodan u sebi, od sebe, onda je doživio pravo, iskustvo prave slobode. A ako pak je može ići svugdje i u životu se kretati i amo i tamo i putovati, ali zapravo nije slobodan od sebe, onda je veliki rob. I zapravo ovo evanđelje govori o jednom predivnom životu. O jednom predivnom životu na koji smo mi pozvani, koji nam je Krist omogućio. I ova prispodoba služi upravo tome. Ovo nije stvarna situacija, ovo je prispodoba. A prispodoba znači da Isus preko ove paradoksalne situacije o farizeju i careniku želi nama prenijeti poruku u jednom lijepom životu na koji smo mi pozvani. I još jedna stvar, kad nam se tako dogodi e, iskustvo Božjega milosrđa i kada u istinu evo, osjetimo tu Božju blizinu, Božju ljubav, Božje milosrđe, a onda opet nakon toga sagrišimo. A to je, to je život nas, nas kršene. Onda se osjećamo tako loše. S jedne strane, e, Upoznao si Božju ljubav i stvarno želiš uzvratiti, a opet je tvoja grešna narav. To je nešto što je normalan dio također našega života, našega puta. Pa da, ali ne trebamo, Bog se ne umara praštati nam nego se mi umaramo, umaramo pitati za oproštenje i možda ćemo ponovno pasti, ali barem smo iskusili nešto. Barem smo iskusili što znači milosrđe možda ta naša posuda, to je slika koju koristi Papa Franjo, možda ta naša posuda života pušta vodu, ali barem je ta naša posuda života upoznala efekt te vode. Barem je upoznala učinak koji ta voda Božje ljubavi, Božjeg milosrđa kojom nas on čisti, kojom nas privlači k sebi, barem smo je iskusili. To je važno, imati to iskustvo. A onda ove naše, naši daljni padovi mogu postati svoje vrsne stepenice nije kao da se trebamo truditi oko toga da padamo što više, nego se trebamo jednostavno u onim situacijama koje nam se već događaju i gdje jednostavno ne znamo kako bismo živjeti te situacije u stavu predanja. Imam još pitanja, ali ovdje ćemo zaključiti. Biće predike i na temelju nekih e, drugih e, evanđelskih ulomaka. Veličasno i hvala vam lijepa što ste već razbili. Hvala na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Vidimo se ponovno za dva tjedna. Doviđenja.